Anita Stanojlović svoju lepotu je nasledila od majke Angeline Kovačević. Za razliku od čerke, Angelina je od uvek imala komplikovan odnos sa realitijem. Nije bila voljna da se pojavljuje u emisijama, niti da razgovara sa novinarima, ali je redovno držala lajvove na TikToku gdje je pričala sa Nitinom podrškom. Međutim, izgleda da će o tome doći kraj. Naime, ona se ogorčeno glasila preko svog Instagram naloga i poručila da se potpuno povlači zbog laži koje je čula o sebi a koje navodno šire upravo pojedinci koji se predstavljaju kao Anitine i Anđelova podrška. Zamolila bih vas da ne širite dezinformacije i laži među vašim grupama o meni i da određeni admini vode računa šta pišu o meni jer sve to stiže do mene. Imam svoj život, svoju decu, unuče, njima sam posvećena, bila sam vam svima dobar dok sam vam trebala, a sada o meni izmišljate gluposti i notorne laži. Ne zanimaju me više teorije zaveri, od mene svakako nećete saznati gde su i šta rade. Ako to očekujete i od danas mene nema Za nikoga od vas ovdje zbog vaših bezobrazluka napisala je Angelina pa dodala. Hvala grupi najlepše za sve što je učinila za Alekseja, Anitu i Anđela. Jako sam im zahvalna na svemu i pozdrav za sve te žene. Također pozdrav i za sve ljude koji su glasali i podržali Anitu, a nisu bili deo grupa. Pozdrav od mene ovaj put stvarno bez uznemiravanja napisala je Anitina majka. Nije poznato koja laži o sebi je čula majka Angelina, ali je iz poruke očigledno da je povređena i ogočena. Podsjetimo, Janita se oglasila i obratila svojim podršci preko TikToka, ali iz drugih razloga. Ona je demantovala navode da više komunicira sa zajedničkom podrškom nego sa onima koji vole samo nju.